02-437/5. Brojevi koji na prvo čitanje ništa ne znače. Nekome ni na drugo, ni na treće, a nekome ni na jedno. No oni su zapravo prekretnica svoga vremena i broj rješenja odobrenja početka rada Višoj ekonomskoj školi u Puli. I to je bio službeni početak, godina 1960. Iako inicijativa Mije Mirkovića seže dublje u povijest, kada 1956. godine predlaže osnivanje Jadranskog sveučilišta koje bi educiralo buduće vodeće ljude gospodarskog života Pule i okolice. No, tada je odgovor bio ne, pravdajući ga činjenicom da Zagreb ima dovoljno kapaciteta i da nema potrebe ni svrhe otvarati nove fakultete. Međutim, ja sam kasnije u razgovoru s njim rekao nećemo stati, nego ćemo stvari pokrenuti i 59. godine ja sam zatražio prijem u najužem rukovodstvu Hrvatske, gdje su bili predstavnici izvršnog vijeća, republičkih funkcija, među kojima je bio i Sekulić ili Bunko, i rekao sam ja neću odavde otići dok ne formiramo i dok ne date da u Puli imamo ekonomski studij. On kaže, nemoguće je to. Onda mu ja kažem, dajte onda Višu ekonomsku školu, koja je, mislim, najpotrebnija u ovom trenutku, ne samo za Istru, nego za cijelu Hrvatsku. I oni su pristali i mi smo formirali normalno Višu ekonomsku školu. Prva generacija studenata, njih 268, u tada jedinu visokoškolsku ustanovu za obrazovanje ekonomskih stručnjaka u Hrvatskoj izvan Zagreba, upisana je školske godine 1960-61. Svi studenti već su bili zaposleni jer su dvije godine rada tada bile uvjet za upis u višu školu. Potreba za stručnim kadrom u Istri i Hrvatskoj u to je vrijeme bila velika, a nastala je kao rezultat sve većeg rasta gospodarstva, te želje i potrebe za upotpunjavanjem znanja. Pojavila se potreba za obrazovanjem toga kadra, ali ljudi su već radili na tim radnim mjestima, obavljali su tu vrstu poslova i oni su se ovdje doškolovali, ovdje su oni samo upotpunjavali teorijski svoje znanje koje su u praksi već stekli, koje su u praksi već znali. Ta faza je dugo trajala, jer je i kadrova bilo dosta koji su radili na tim mjestima, a zatim je, naravno, kada su se sredile okolnosti i kada je grad počeo normalno živjeti, pojavila se, naravno, i mlada generacija. Prva je i povijesna generacija Visoke ekonomske škole svoje diplome dobila dvije godine kasnije. U cijelom tom vremenu, u cijelom tom razdoblju, mislim da smo dali veliki doprinos, jer je činjenica da kada je rat završio, Istra imala svega desetak intelektualaca sa fakultetom. Nedugo nakon prve promocije diplomanata, ova ustanova u svome nazivu nosi ime akademika Mije Mirkovića, jednog od najsvestranijih hrvatskih intelektualaca koji je dao potporu osnivanju Više ekonomske škole. Stvaraoc, povjesničar, sociolog, novinar, sveučilišni profesor, ekonomist, ali i književnik i pjesnik, poznat pod pseudonimom Mate Balota. Prvi Rakljanacki je napisao 50 knjiga. Početak je bio težak, skroman i s podosta poteškoća. Nastavno vijeće bilo je malobrojno i bez iskustva u organizaciji i metodici visokoškolske nastave. Nije postojao vlastiti školski prostor ni literatura, ali sve je brzo prevladano. Većina studenata dolazila je iz Istre, odnosno iz okolice Pule, kojoj je već tada bio jasno određen smjer razvitka. Pa je Visoka ekonomska škola, koja je do 1964. godine imala samo opći smjer, specijalizirala svoju nastavu. Otvorio se komercijalni i financijski smjer, uvjetovan razvojem gospodarstva, koji se u čitavoj regiji počeo buditi. A nekoliko godina kasnije osniva se i turistički smjer. Svojim geografskim smještajem, klimom i prirodnim resursima, Puli je budućnost bila zapisana, a s njom i Višoj ekonomskoj školi. Prva promjena stigla je nekoliko godina nakon osnivanja, pa su i nadalje Pula i škola, a kasnije i fakultet, rasli jedno s drugim.
Mijenjali su se u skladu s društveno-ekonomskim potrebama, nastavni planovi i programi, režimi studija i upisa. Godine 1985. organizira se četverogodišnji studij za diplomirane ekonomiste iz područja računovodstva i financija, te ustanova mijenja ime u studij ekonomije i turizma. Kasnije, 1990. ponovno dolazi do promjene naziva u Fakultet ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković. A 90. godine, kada je došlo do određenih pomaka i do transformacija određenih, onda sam ja otišao opet u Zagreb u ministarstvo i tražio da se pretvori, da to postane fakultet. Na sreću veliku bilo je razumijevanja i mi smo postali u potpunosti ravnopravan fakultet ekonomskih znanosti i turizma 90. godina. Organizirana su studijska usmjerenja iz područja ekonomije, i to iz financija, turizma i marketinga. Još se nekoliko puta mijenjalo ime, do svog konačnog naziva. A uz njega mijenjali su se profesori, dekani i studenti. Polagali su se ispiti, studiralo se i diplomiralo. Mnogo je FET-ovih diplomanata zauzelo i još uvijek zauzima vrlo visoko pozicionirana radna mjesta. Direktori su tvrtki, poduzetnici, gradonačelnici, obrtnici. Sveučilište Jurija Dobrile u Puli osnovano je krajem prosinca 2006. godine, a Ekonomski fakultet postaje njegovom najznačajnijom sastavnicom. U to se vrijeme i sustav obrazovanja uskladio s europskim standardima i bolonskim procesom, pružajući studentima kvalitetnije studijske programe i bolje uvjete studiranja. Današnji Fakultet ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković je pravni slijednik nekadašnje Više ekonomske škole koja je osnovana 30. lipnja 1960. godine. Ukoliko uzmemo u obzir broj studenata koji studiraju na našem fakultetu, broj profesora koji predaju, onda po tim kriterijima predstavljamo najveću sastavnicu sveučilišta. Trenutno nudimo studij ekonomije, znači makroški smjer, opći smjer, i imamo studij poslovne ekonomije u okviru kojeg možete izabrati nekoliko smjerova. Financijski menadžment, marketinško upravljanje, menadžment i poduzetništvo, turizam i poslovnu informatiku. Cjeloživotno obrazovanje danas je imperativ osobnog razvoja svakog pojedinca koje zahtijeva suvremeno društvo. U tom smislu zainteresirani mogu se kod nas upisati i na poslijediplomske studije. Nudimo više specijalističkih poslijediplomskih studija koji traju jednu godinu i stječe se naziv sveučilišnog specijaliste. S druge strane, nudimo mogućnost i upisa nekog od doktorskih studija. Među njima postoji i jedan međunarodnog karaktera koji se izvodi u Austriji, a surađujemo i partneri smo sa sveučilištima iz Mađarske, Slovačke i Austrije. Fakultet je certificirana visokoškolska ustanova za izvođenje programa kojim se licenciraju voditelji poslovnica putničkih agencija, ali i turistički vodiči za Istarsku županiju. Uz navedeno, na fakultetu održavamo i predavanja za redovito usavršavanje iz područja javne nabave. Preko 50% nastavnog osoblja čine osobe u zvanjima docent i više. Naši profesori se jako trude što više približavati praksu. Imamo ovdje čak i studentski poduzetnički inkubator u okviru kojeg studenti mogu pokrenuti vlastiti biznis još tijekom studija. Ovdje studente želimo obučiti ne samo da budu dobri zaposlenici u različitim djelatnostima unutar gospodarstva, nego da budu i samozapošljivi, što znači da mogu pokretati i vlastito poduzeće sa znanjem koje im nudimo.